Nemoj se smijati. Dobar dan. Zovem vezano za oglas. Recite mi, koliko je cijena za... Tu piše da treba od 3 do 6 mjeseci. Mene zanima koliko je cijena za jedan mjesec tog paketa. Kako je to uopće paket? S aparatom? Ne, pitam, ja sam mislio da to naši neke tablete, to nisu tablete. Znači ja bih trebao kao doći do vas. Ne? Devetnaest, sad ću imati 20 za 15 dana. Da, ja zaista želim. 1830 kuna. Za 6 mjeseci. Za 6 mjeseci. Da. Kompletna terapija i onda ćete povećati penicu od 3 do 15 mjeseci. A recite... Postavljam 5 jer se još mladi da znači još uvijek možete, ali baš ne znam, 5 cm to je puno da se to ovako zvuči, 5 cm, ali s obzirom na penicu to je jako puno. Da. Se time penici podebljava i povećava. A recite, gdje bi... Gdje ste oglas vidjeli? U 24 sata. U 24 sata. Dobro. Recite, kako se to radi? Vrlo jednostavno. Dakle, vrlo jednostavno. Stimupen vam je, dakle, kao proteza u krvi nosite penicu. Što to znači? Znači, dnevno, prvih 5 dana po sat vremena stavljate penicu stimupen. Iza toga mjesec dana 3 puta po 1 sat, iza toga 3 puta po 2 sata na dan. Znači, možete nositi u svim trenutima. Znači, ako stojite, vozite, šetate, ležite, nije bitno kad bitno je terapija odraditi tijekom dana. Znači, kad stavite stimupen samo se 3 dijela. Znači, prvi dio vam je glava stimupena kroz koju se stavlja penis. Onda je jedan držač glavice, ta dva elementa su spojena sa ovim ekstenzijama krvnika, koje su te trakcije za blago izgledanje. Svaki mjesec vežete pola centimetra. Znači, pola centimetra trakcije otpustite i na taj način se produžuju krvne žile, proširuju i penis postaje naravno veći i ljepši. Recite... Znači, ovisno o tome koliko ga vi želite povećati. Znači vi to šaljete poštom? Da, to sredicu. Ima i 6 mjeseci, čujemo tako, kaj to je, kako je piše. Da. A recite, boli to? Ne boli. To je fizički utjecaj na promjenu organa. Kao da vidite majstora da ću potpuno bespolno nego šta boli, to je vrlo ugodno. Ko da vam neko drži, ko da neko penis drži u ruci tijekom terapije. A, to zvuči uvijek. To je fizički utjecaj na promjenu organa. Da. To je kao da, evo imate majstora koji rupa samo štekićem. Mislim, ovako, velika ljudi majstora koji imaju male ruke, imaju velike ruke. Jer upravo samo utječu fizički na promjenu. Kako? Na karkače. Mi smo veliki kad počinje košarku, pa kako se odbojkaše se što više treniraju, to se više teže. Da. I natječaj, što više treniraju, postaju manji, znači fizički utjecaj na cijelo tijelo. Znači to, ali vi ne možete ravnomjerno, to je patent, liječnički, znači ne možete vi ravnomjerno to raditi kao što to radi stimupen. Stimupen produžuje i proširuje. Nema nikakvih bolova, apsolutno. Dobro, a recite, da li se... Što pače? Ne, šta se htjela reći? Što pače, vrlo ugodno. Da, razumijem se, da, zvuči ugodno. Recite, da li to ima ikakve nuspojave? Ne, to ne može imati nikakve nuspojave. A recite... To nije nikakvi kemijski su, znači potpuno vanjska terapija. To kao, evo sada, primjera kao da vi uzmete peti na težete, to ne može imati nikakve pojave, nuspojave, razumiješ? A recite, da li se ikad desilo da se on smanjio?
nakon te terapije? To je nemoguće, razumijete? Aha, To je ne. nemoguće. Molim? Da, ne, samo me zanima da li se može ikad nekom desiti. Koriste u bolnicama nakon operacija. Stimupen nije samo za pojačanje tipa, stimupen je za ispravljanje. Slušajte, stimupen je hiperevni u bolnicu, dakle ne samo energiju, pitanje samo pojačanje. A kako mislite u bolnicama? Molim? U bolnicama se koristi? Da, kad su operaciju, nosi stimupen, da, Znači ne smanjuje se. A recite, da li se ikad desilo da bi znači, neko recimo promijenio svoju seksualnu orijentaciju nakon korištenja? Da recimo postao gej? A ne znam, znate, ono, poveća se i on ženama bude preveliki i on promijeni seksualnu orijentaciju. Da, mislim na psihološki učinak. Mislim na psihološki učinak. Mislim na psihološki učinak, jer znate, recimo da on... Znači, ne bih htio da mi se desi ono sad postane gej, jer u obitelji ono, izbacili bi za pitanje. Ne. A recite... Ne, ja to ne želim. A recite, vi ste to isto probali, taj stimupen? Jeste? Pa naravno. I kakvi su rezultati? Rezultati, vidite, ja nisam htio više nego koliko treba. Evo, opet, sada sam koji se napraviti, tako čisto radi sebe. Da. Od 15 na 20. Od 15 na 20. Ne, od sada se nije. E, sad je 20. A recite, koliko dođe? Ko? Stimupen. A rekao sam 1850. 1850. Da. 1830. 50. 50? 1850. A se može to na rata, recite? A ne, nažalost. Ne, nažalost, je to, pa se to ostaje kod vas. Ako to na rate kuće počne, razumijete, to nije Pa da napravimo nešto, da napravimo neki tajni nalog. A ne. Ne može se, vi dobijete stimupen doma na vašu adresu i on vam ostaje i to se ne može naraditi. A recimo da ja ga recimo vidim meni ovo i recimo da ga ja koristim recimo ne 6 mjeseci nego samo mjesec dana pa da platim samo 1/6 cijenu. A ne, tako da pa koji ćete vratiti stimupen? Da. Ko će ga koristiti kako vas? Netko drugi. Ali da mislite da ne možete ništa napraviti, zaista vjerujete? Ništa. Molim? Ništa. Ne. A rekli ste da... Molim? Rekli ste da u mjesec dana se poveća za pola centimetra. Jeste rekao da se na te stezanje vrši po pola centimetra mjesečno? A to ne ostane. Ovako, slušajte, znači to je jedna terapija. Je. Stimupen je terapeutsko pomagalo, po to su propisani uvjetima, znači ima određene uvjete kako se to radi, propisano. Znači uvjete što se terapije otpuštaju po pola centimetra, znači to sam rekao, nisam rekao da se povećati za pola centimetra. Vidite, vaše tijelo može tako da ćete ga u drugom mjestu povećati za 2 centimetra. A znači to kad nakon 6 mjeseci to mi ostane za cijeli život. To vam ostaje za cijeli život. I sad, ako vi ovdje zove koliko želite povećati, Za 20 ne centimetra. može za 4 mjeseca povećati. Ne, pa više nećete želiti više, pa bi to jako vidi. Znate, to nije, 5 centimetra nije malo. Da, uvijek. Znate, i još kad dođe povezanje, to nije malo. Znate, vidite, a mnogi uvjetnike u početku misle pa povećanja i za 9 centimetara pa za moderno. 9 centimetara. Ali, neki da traje 3 centimetra, to mi je to dovoljno. Neki da traje 2 centimetra dovoljno. Neki da traje 5, razumijete?
Recite. Neki vam je sad penis, razumijete? Ako li bi ga povećali. Znači, Ovaj cijelopenom povećava može maksimalno 5 cm. znači evo, znači prije 6 mjeseci prije 5 cm, recimo znači da ga ja nosim 10 godina, bi mi se povećao za 100 cm. Znači, tu piše u roku od 3 do 6 mjeseci, 3 do 5 cm. Recimo da ga ja nosim znači 10 godina, to je 100 cm. Je tako? To se ne nosi tako. To je mene malo. Mogu? Cijelopet se nosi maksimalno 6 mjeseci. A ne mogu? Ne može se nosi ga. Zašto? Zato što se ne može nositi. Jer to onda nisi radi. A recimo ako napravim stanku, Koju stanku? nakon 6 mjeseci napravim laganu stanku još 6 mjeseci i onda opet 6 mjeseci. A onda ćete morati naručiti druge trakcije. Drugu? Ako taj. Druge trakcije. Traktor. Druge koje mijenjate u cijelopenu, pa onda ako želite biti moderno, Što će mi traktor? a onda neke dokušavati kilovat to podjeće, pa možda dođe i do koljena. Meni ne treba traktor. Molite? Ma ne prije sam čuo. A recite, šta znači ovo? Ja sam rekao da mijenjate trakcije, ne traktor, nego trakcije. Dobro. A ovo je ispravljanje krivog penisa. Da, to je Peronijeva bolest. Kako? Peronijeva bolest. Peronijeva. Da. Ću malo pogledati, samo da zapišem. Znači, kako se to piše? Peronijeva bolest. Peronijeva bolest. A šta će vam to? Pa zanima me da vidim ono, možda... Šta je to Peronijeva bolest? Molim? Da, pogledat ću malo na internetu. Razumijem. Šta će vam Peronijeva? A Peronijeva bolest vam je iskrivljenje penisa. A se može to napraviti s tim? S čime? S tim penom ultra. Cijelopene rješava, dakle, bić Peronijeva bolest, znači ispravlja penis. A neće, recimo da bi ga ja htio zakriviti, to ništa. Jesi to malo šalite sa mnom ili znaš zaista? Ma ne, čitao sam na internetu da to je danas sina ono, to žene vole. Iskrivljeni penis. Malo iskriv, malo, za nekih 90 stupnja. Konzistiranog penisa, žene imaju bolan seksualni odnos. I zbog toga se to ide. Pa zato ja i pitam jer ja volim, ono, znate, ono... Ženu boli. To, ja volim da nju boli. Ne previše, ono, samo da mi plaća. Pa ćete morati ići na injekcije ili ćete morati nositi godinu organa. To. Dobro, hvala, ja ću malo razmisliti pa ćemo se javiti, može? Može, kad ono bude trebao kakav savjet, se to bude javiti. Ja ću dakle savjeti jer mi je to sve. Može, hvala.